predsjednik Nacionalnog sindikata policije Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Dobar dan, obavijestio sam medije kako bi priopćenjem iskazao stav, poslao poruku Nacionalnog sindikata policije Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske vezano za aktualne prosvjede naših slavonskih svinjogojaca. Nacionalni sindikat policije Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske je jedini policijski sindikat koji ima sjedište izvan grada Zagreba. Sjedište našeg sindikata je u gradu Vukovaru, znači u Vukovarsko-srijemskoj županiji, što nam daje dodatno pravo da se obratimo vođama prosvjeda, svim prosvjednicima, a na posljedku i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Sukladno zakonu o policijskim poslovima i ovlastima, temeljne zadaće policije su zaštita života, sigurnosti, imovine, javnog reda i mira, što policija u ovih 10 dana, od kako su prosvjedi, od 0 do 24 sata, brine kako o sigurnosti života i imovine prosvjednika i tako i o imovini i životu, sigurnosti života svih ostalih građana Republike Hrvatske. Policijski službenici se prema prosvjednicima u ovih zadnjih 10 dana obnašaju profesionalno poštujući dignitet svake osobe. Što mogu potvrditi iz prve ruke, jer sam i sam sudionik, znači angažiran sam kao aktivan politički službenik u osiguranju ovih prosvjeda. Još bi istaknuo da ovih 10 dana suradnja između prosvjednika i policije na zavidnom nivou, te se nije dogodio niti jedan incident. Stoga apeliram i molim vođe prosvjeda kao i sve prosvjednike na svim punktovima diljem naše Slavonije da se spuste tenzije, te da se ne dopusti poduzimanje bilo kakvih radnji koje bi ugrozile živote, imovinu, kako sami prosvjednika, tako i ostalih građana Republike Hrvatske, kao i građana drugih država koji su u tranzitu kroz našu domovinu, a na posljedku i samih nas, policijskih službenika. Kao čelnik sindikata dajem vam za pravo, znači prosvjednicima, da se legitimnim prosvjedima izborite za svoja materijalna prava i egzistenciju vas i vaših obitelji. Ali vas još jednom molim da ne dopustimo da stvari eskaliraju u nekom neželjenom smjeru. Kroz ove dane sam ovdje vidio da među prosvjednicima je i značajan broj hrvatskih branitelja. Stoga vas kao hrvatski branitelj i dragovoljac Domovinskog rata pozivam da i vi svojim autoritetom doprinesete da ne dozvolimo bilo kakve radnje koje bi imale štetne posljedice po bilo kojeg dionika ovih prosvjeda.